Pjesma Ko zamuti ovo vrijeme, autorice Suade Sulić-Sokolović iz njene knjige Ni na nebu, ni na zemlji. Ko zamuti ovo vrijeme? Dani postaju sve manje lijepi. Pero u mojoj ruci počinje da strijepi. Kad čujem svjetske vijesti, ne mogu spavati, ne mogu jesti. Moje pero nerado bilježi tužne teme. Gdje su mirne godine? Ko zamuti ovo vrijeme? Iznad ovog svijeta tmurno je nebo. Drhte uplašeni oblaci gusti. Moje pero, ko izbezumljeno papirom se šeće, tintu da pusti, neće pa neće. Želi zaboraviti loše vijesti, tužne teme, gdje su mirne godine, ko zamuti ovo vrijeme?